Poštovani gledatelji, dobro vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Je li premijer trebao znati za USKOK-ovu akciju protiv šefa JANAF-a, kako tvrdi predsjednik Milanović? Je li predsjednik nervozan i ima li bjesnoću, kako tvrdi premijer Plenković? Je li Milanović, kad je bio premijer, bio brifiran o tajnim izvidima i je li to bilo zakonski utemeljeno? Tko je sve dolazio u klub Dragana Kovačevića i zašto? Kako spriječiti korupciju u javnim nabavama? Odgovore na ta pitanja tražimo večeras u emisiji u kojoj gostuju Peđa Grbin. Dobro večer. Dražen Bošnjaković. Dobro večer. Nikola Grmoja. Dobro večer. Radimir Čačić. Dobro večer. I u Osijeku Mato Palić. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Tamara Marković. Nakon što je predsjednik uprave JANAF-a Dragan Kovačević uhićen zbog primanja mita u iznosu 1,96 milijuna kuna, u javnost počinju izlaziti detalji o akciji DORH-a i USKOK-a. Zbog curenja informacija postavlja se pitanje tko je što znao i trebao znati. To je takav skandal. Imaš ga na dlanu 2 milijuna kuna. Pratio si tog čovjeka. Pratio si njegov razgovor sa privatnom bankaricom. To sve znamo, zahvaljujući courtesy u DORH-a, ne? Dakle, i onda si gledao gdje i kamo ide. I znao si šta se događa i nisi ga uhitio. To je korpus delikti. To je kao da uhvatite kamion kokaina. Premijer je čuvar državnih tajni. Dakle, nema informiranije osobe u državi od premijera. Kad ste vidim da znam za Marinu Vojsvezana? Prije nego što je uhićena, nažalost. I dovoljno prije da znam da se provodi istraga. Predsjednik Republike kritizirao je istragu zbog činjenice da se uhićenja nisu dogodila tijekom primopredaje mita u studenom prošle godine u Kovačevićevom klubu. Koji je to kamenčić u cipeli koji ga muči? Pita se predsjednik vlade. O istrazi ističe, nije znao. O tome nema što znati u fazi izvida izvršna vlast, pa ni ministar, ni premijer. Prema tome, kako je on sa tada gospodinom Ostojićem, koji je biti jučer rekao, čini mi se baš vama, isto ono što sam ja rekao vama u Koprivnici, obavljao neke stvari, to sad ostavlja puno upitnika na to vrijeme. Državno odvjetništvo odgovorilo je na kritike predsjednika Milanovića koji se pita zašto DORH nije krenuo u uhićenja u trenutku kada je u klub uneseno gotovo 2 milijuna kuna u gotovini. Državno odvjetništvo kao tijelo kaznenog progona ne može bitno utjecati na uzroke kriminalnog ponašanja, pa tako i korupcije, jer se po logici stvari bavi posljedicama. Ali da bismo u tome mogli biti uspješni, potrebna nam je potpora zakonodavne i izvršne vlasti i povjerenje građana. U medijima se pojavila i informacija da je u tajno praćenje upao i suprug tadašnje predsjednice Jakov Kitarović, koji se navodno našao u klubu Dragana Kovačevića na dan primopredaje mita. Tamo sam se zadržao kraće vrijeme. Nisam primijetio bilo kakve sumnjive radnje, niti sam bio u poslovnim odnosima s bilo kime od prisutnih osoba. Predsjednik Republike oštro je komentirao i dolaske predsjednika Zagrebačkog županijskog suda u Kovačevićev klub. Ivan Turudić ističe kako je u klubu u Slovenskoj ulici bio 4 ili 5 puta. Predsjednikovu izjavu kako je premijer morao nešto znati, Turudić naziva besmislenom. Premijer to ne smije znati, to su temeljni demokratski uzusi. Ako bi to premijer znao, onda bi stvarno bili opravdani prigovori da premijer, odnosno da politika sudjeluje u kreiranju nekih pravosudnih procesa. To je bio krah demokracije. I ne znam kako to ne zna predsjednik Milanović. Dalija Orešković smatra kako su predsjednikove optužbe uzdrmale temelje države. Ako u jednom te istom danu imamo dijametralno suprotne izjave o tome s jedne strane predsjednika države, a s druge strane predsjednika vlade, što je Andrej Plenković trebao, mogao ili morao znati vezano za istrage u odnosu na Dragana Kovačevića, onda se postavlja pitanje je li to Plenković i Milanović usmjeravaju sigurnosne službe kao ona dva majstora iz A je to Crtića. Bivši predsjednik Stipe Mesić poručuje kako je SOA tuda izvijesti i predsjednika i premijera. Zato postoji SOA koja promptno obavještava predsjednika o svim pitanjima koje se tiču vanjske politike, unutrašnje politike, predsjednik uvijek mora biti informiran. Pa ali druga je stvar koliko to predsjednika zanima ili premijera zanima. I dok je Stipe Mesić u Kovačevićevom klubu bio više puta, Ivo Josipović tvrdi nije bio ni jednom. Ističe kako u određenim slučajevima predsjednik i premijer smiju znati za tajne istrage, kako bi bili zaštićeni od kontakata koji ih mogu kompromitirati.
predsjednik države i premijer imaju i posebne ustavne zadaće i kako je riječ o nekom slučaju kod važnim za nacionalnu sigurnost, za funkcioniranje države, ekonomije, mislim da jednim razumnim tumačenjem pravnog poretka i oni moraju biti informirani. Podsjetimo, upravo je vlada Zorana Milanovića 2012. ukinula obvezu sigurnosne provjere za državne dužnosnike. U ovom slučaju predsjednik uprave JANAF-a nije državni dužnosnik, pa se za njega sigurnosna provjera nije provodila niti je tražena. U medijima se raspravlja je li Dragan Kovačević prolazio sigurnosnu provjeru prilikom dolaska na mjesto predsjednika uprave JANAF-a. Što se tiče provjere gospodina Kovačevića od strane SOA-e, ja za to ne znam. Dakle, ja ne znam da je ta provjera obavljena. Govorimo o članu uprave, odnosno predsjedniku uprave jedne kompanije. Ja ne znam da postoji zakonska osnova za to. Klub Mosta nezavisnih lista predlaže osnivanje istražnog povjerenstva o radu DORH-a. Profesor Davor Derenčinović ističe, zakon o istražnim povjerenstvima je jasan. Ako je u tijeku sudbeni postupak, ne smije se osnovati takvo jedno povjerenstvo, koje inače, nota bene, se može osnovati radi utvrđivanja određenih pitanja od javnog interesa, ali ne smije kolidirati sa kaznenim postupkom. I dok se istražuju poznanstva s bivšim moćnicima u Remetincu, korupcijska afera dobila je potpuno novi epilog, izazvavši obračune na svim razinama političke i pravosudne vlasti. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje kako spriječiti korupciju u javnim nabavama. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Ajmo krenuti od ovog pitanja koje sad svi postavljaju. Dakle, je li predsjednik vlade trebao znati za tajne izvide protiv Dragana Kovačevića, kako tvrdi predsjednik Republike? Gospodine Grbin. Zamislite situaciju. JANAF nije bilo koje državno poduzeće. JANAF je poduzeće od posebnog strateškog interesa za Republiku Hrvatsku, jer se kroz njega provodi jedan od najvažnijih energenata koje društvo danas poznaje. Taj energent se ne provodi samo za potrebe Hrvatske, već i nama susjednih država. I sad zamislite da se umjesto građevinske firme ovdje radilo određenim dilerima koji prodaju naftu iz zemlje ili područja pod sankcijama. Što bi i tada imali argument da predsjednik vlade ne smije znati da se provode istrage protiv direktora JANAF-a, poduzeća koje direktno može ugroziti sigurnost Republike Hrvatske. Primjerice, da se radilo o nafti koja je pod embargom, Hrvatska bi zbog toga mogla snositi sankcije. I što onda? Predsjednik vlade za to ne zna jer postoji tajnost istrage. Znači, mislim da moraju postojati dio tajnih izvida koje predsjednik vlade treba znati. Je li to u suprotnosti sa trodiobom vlasti, sa uplivom politike u kaznu? Vrlo jasno je to predsjednik Josipović objasnio. Vrlo jasno. Objasnio je zašto se to radi i u kojim situacijama. Ponovit ću još jednom. Zamislite da se ovdje nije radilo o građevinskoj firmi, nego o firmi koja se bavi distribucijom nafte iz država koji su pod embargom. Hrvatska bi se tada našla u situaciji da krši embargo, Hrvatska bi tada završila pod određenim sankcijama, položaj Republike Hrvatske bi bio ugrožen. I što bi predsjednik vlade tada rekao? Isto kao što govori već godinama. Ja o tome nisam ništa znao, ja za to nisam kriv. Međutim, druge zemlje, Europsku uniju, Sjedinjene države, te isprike ne bi zanimale. A ima još jedna stvar. Ako sam pažljivo pratio, predsjednik vlade je jučer govorio da su se nad gospodinom Kovačevićem provodile određene sigurnosne provjere, pa me jako zanima kakve i zašto ovo u njima nije utvrđeno. Primjerice, kolega Bošnjaković i ja smo bili u državno-odvjetničkom vijeću. Sjedili smo tamo skupa i između ostalog prije imenovanja novih državnih odvjetnika morali smo utvrditi da li oni prolaze sigurnosnu provjeru. Tamo da je rečeno da se nad nekim provode izvidi ili istrage, bez obzira što smo obojica dužnosnici, mi bi morali dignuti ruku protiv imenovanja te osobe za državnog odvjetnika. Ali možete imati državnog odvjetnika protiv kojeg se vodi postupak radi korupcije? Ja mislim da ne možemo. A i kolega Bošnjaković i ja smo državni dužnosnici koji su u takvim situacijama se obvezali čuvati ono što će saznati kao službenu tajnu. Postoji institut službene tajne za službene osobe. Predsjednik vlade Republike Hrvatske u obnašanju svoje dužnosti je službena osoba. Gospodine Bošnjakoviću, šta vi kažete na ovo? Gledajte, čim neko od političara sazna da se provode ovdje, nije riječ o istrazi nego o izvidnim radnjama, dakle, čim neko od političara sazna i ta vijest dođe na bilo koji način na tlo politike, tada je cijeli proces vrlo ranjiv.
Kolega Grbin je istakao jedan primjer gdje bi došlo do ugroze nekakvih nacionalnih interesa. To je potpuno drugačija situacija od ovoga. Dakle, ja se zalažem isključivo za neovisno pravosuđe, za istrage, kao što je i premijer rekao, podupirem rad neovisnih tijela, ne želim o tome znati, ne želim sudjelovati u tome. Postoje ljudi, postoje tijela, institucije, postoje zakoni koji su odredili kakav proces tu imamo. I s te strane, ja mislim da te stvari naprosto ne treba miješati. Mi smo ovdje sad ove dane vidjeli na sceni zapravo dvije potpuno različite koncepcije. Predsjednik države Milanović, on je rekao, ovaj treba znat, dakle, on je znao šta se dešava u svoje vrijeme, on je imao informacije, a predsjednik vlade Plenković je rekao, ja podupirem neovisno pravosuđe, neovisna tijela koja moraju neovisno raditi. Dakle, ovo nije, ili možemo mi reći da je nacionalna ugraza i ono najmanje kaznenog djela gdje je neko ukrao par kokoši ili ne znam šta. Ali ovdje postoje velike razlike. Ovo ne možemo usporediti sa ovim što je kolega Grbin rekao. Ali da vas pitam, tako kolega, da s te strane, zajedno smo sjedili u Državnom odvjetničkom vijeću. Bili nekoga imenovali za državnog odvjetnika da znamo da se protiv njega vode izvidi zbog kaznenog djela korupcije? Bili naravno, ga mogli imenovati? Naravno da ne bi, ali to nisu jednaka pitanja. To nisu jednaka pitanja. Vi ovdje kad provodite izvidne radnje, kad imate posebne mjere, dakle kad nekoga se sluša i ovo ono, i kad tu vijest plasirate negdje na političku scenu, to tada je moguće svašta. Vi ste ozbiljno ugrozili postupak. Bili ste ministar u vladi. I sad predlažemo glavnog državnog odvjetnika. I saznate da se protiv njega vodi postupak. Bili ga predložili? Pa naravno da ne bi. A da li je potrebno da znate da li se takav postupak vodi? Da li je bolje da znamo da se protiv, recimo, glavnog državnog odvjetnika, odnosno osobe koju želimo kandidirati, vodi postupak i onda spriječimo da ta osoba uopće dođe na mjesto glavnog državnog odvjetnika i tamo zbog toga što je korumpirana napravi štetu? Jasno da je bolje da znamo. Međutim, postoje mehanizmi ako to dođe. Jer ovdje postupak još nije niti počeo de facto. Mi ovdje nemamo još uvijek istrage. Ali protiv korupcije... Ajmo do Osijeka na trenutak, idemo do Osijeka, do Mate Palića, koji je ustavno-pravni stručnjak. Ovdje je ušao u pitanju i kazneno-procesno pravo, ali na neki način se tiče i same temelja i Ustava Republike Hrvatske i ove trodiobe vlasti. Što vi kažete, ko je ovdje u pravu, gospodine Paliću? Apsolutno da ako ćemo naša politika djelovati u okviru pravnog sustava i propisa koji su na snazi u Republici Hrvatskoj, ni predsjednik vlade, ni ministar unutarnjih poslova prema onome što stoji u zakonu o kaznenom postupku nisu osobe koje trebaju imati saznanja o tome da se provode, to se u zakonu naziva, posebne dokazne radnje. Naime, u tom zakonu jasno piše da sve što se sazna vezano uz provođenje tih posebnih dokaznih radnji koje na zahtjev državnog odvjetništva, odnosno USKOK-a kao jednog njegovog dijela određuje sud, se ima čuvati kao službena tajna i da su jedino osobe koje sudjeluju u postupku odlučivanja o tome i provođenja, odnosno izvršavanja tih radnji, jedine osobe koje o tome imaju nekakvih saznanja, a te radnje izvršava policija. Dakle, ako govorimo o ovoj konkretnoj situaciji vezano uz ovu aferu JANAF i gospodina Kovačevića, niti predsjednik vlade, koliko god se to nekom može činiti više ili manje logično ili nelogično, niti bilo koji ministar, pa ni ministar unutarnjih poslova, zapravo ne bi smjeli znati da se takve radnje poduzimaju, jer način na koji su saznali može značiti da je neko koji ih je s tim upoznao počinio kazneno djelo. Dobro, s druge strane čuli smo dakle dvojicu bivših predsjednika i Josipovića i Mesića koji kažu da ih je SOA upozoravala ako su imali dogovoren sastanak s nekim koji je, citiram, kontaminiran, da otkažu ili izbjegnu taj sastanak. Je li to sličan rang upozoravanja? I čuli smo i predsjednika Milanovića koji je rekao da je znao za privođenje gospođe Merkel prije nego što se dogodilo, ako sam ja to dobro čuo. Pitanje je, ovisno o čemu se radi u konkretnom slučaju. Ovdje se radi zapravo o koruptivnom kaznenom dijelu, što ne mora biti nešto vezano iz nadležnosti Sigurnosno-obavještajne agencije, koju su spominjali i bivši predsjednik Ivo Josipović i bivši predsjednik Stjepan Mesić.
A što se tiče ovog dijela koji se odnosi na izjavu aktualnog predsjednika Zorana Milanovića, koji je rekao da je znao za provođenje posebnih dokaznih radnji, pa onda istraga koja je slijedila nakon toga, jel, za istragu saznamo kad se donese rješenje o provođenju istrage i kad ono postane pravomoćno, postavlja se jednostavno pitanje kako je za to znao ako neko od osoba koje su bile u te tajne aktivnosti zapravo policije upućene, ako mu to na neki način nije dao do znanja, odnosno ako mu to nije rekao, a nije mu smio to reći. Dobro. Gospodine Čačiću, vi ste u stvari postavili Dragana Kovačevića za šefa JANAF-a. Sam to dobro shvatio? Kakav je on? Da, naravno, postoji procedura, ali da, ja kao prvi potpredsjednik vlade, resorni ministar po dva osnova. Prvi potpredsjednik, resorni ministar i po političkom osnovu kao predsjednik stranke. Dakle, po tri osnova sam na to utjecao. Ne? Vidimo sad kako se raspala situacija. Gospodin Kovačević je suočen sa vrlo teškim optužbama. Kakav vi tu ishod očekujete i kako komentirate ovu cijelu strku i ovu svađu dva brda? To su dva različita pitanja. No? Ajmo redom. Što se tiče samo gospodina Kovačevića, on je bio jedan od apsolutno i neupitno najsposobnijih, najobrazovanijih ljudi u javnom sektoru, menadžmentu. Kad sam ga predlagao i kad je postavljen, iza sebe imao jednu fantastičnu reformu koja do dan dana živi, što nije bez osnova, a napravljena je pred 20 godina. To je mirovinska reforma vezana na čileanski model, što je jedna ozbiljna stvar. Nije ju lako održati i mislim da je jako važna za Hrvatsku. Dakle, reference predavao je na nekoliko tih veleučilišta. Doktorirao je. Dakle, apsolutno jedan vrlo kvalitetan čovjek. Rezultati u JANAF-u izvanredni. Izvanredni po svim kriterijima. Nije slučajno da je on jedan, ja mislim, od najdugovječnijih uopće direktora u javnom sektoru. Sad je ponovno potvrđen. Dakle, to je što se tiče Kovačevića. Ne? Ove naše tužne, rekao bih treće, razredne medijske teme, kao i vi ste jednu takvu spomenuli, jednostavno poneseni valjda tom vrstom bedastoća. Ovaj tvrdi da je bio, ovaj tvrdi da nije bio, ovaj je bio u klubu, ovaj nije. Pa o čem mi razgovaramo, ne? Čovjek je 8 godina predsjednik uprave. Mita. 2 milijuna kuna mita koje neku vrećici odnio taj klub. Polako, dajte. Ne. Vi ste nešto drugo rekli. Da je Josipović tvrdi da nije bio, a da ovaj priznao da je bio, ne? Šta je ko tu imao priznat, ne? Čovjek je predsjednik uprave jedne strateške tvrtke, ne? Pa naravno da je ministar Ćorić bio s njim, pa recimo svaka dva tjedna u kontaktu. Morao je biti, ne, to mu je posao, ne? Naravno da je premijer bio u kontaktu. Naravno da je Milanović bio u kontaktu kad je bio premijer. Naravno da sam ja kao resorni ministar... I sve je bilo u tom klubu? Kakav je taj klub? Kako to izgleda? Vrlo skromno. Vrlo skromno. To uopće nije njegov klub. To je klub Slavonaca, ja mislim, ne? On je Slavonac, valjda, po tom osnovu se vidi njegov klub. Ne? Dakle, nema veze. Najskromnija hrana, najskromnije piće i takvih klubova imate tih... Što se događalo tamo? Regionalnih kartalo, družilo, ručak, pričalo? Ne, mislim, ja volim kartal, nikad u životu se nisam tamo kartao. Ne, bio sam koji Turdić. U, ne znam, svih tih 8 godina sam bio možda 4-5 puta. Ali nije važno, to sam bio 55 puta. Ta tema je glupa, ne? Dobro, vrećicu s novcima vi niste nosili. Ma dobro, vrećice s novcima su sad posebna priča. To nek se policija s tim bavi. Šta su vrećice novcima? Na ono je gospodin Petek došao sa 2 milijuna kuna u vrećicu. Slavije, da, to je morala biti ozbiljna vreća. Mislim, 2 milijuna kuna trebaš ti staviti u neku vreću. Ne? Dakle, nije to moj posao. To je posao policije. Nikad se nisam bavio policijskim poslom. Nisam imao tu ambiciju. Ne? Niti imam tu struku na kraju krajeva. Mala jedna observacija. Ne? Ne ulazim u ovu priču šta je zakonito, šta nije zakonito, gdje je trebalo, šta nije trebalo. Ne? Očito je da zakon veli da niko ne smije ništa znati. Svi su se složili oko toga, ne? Tako veli zakon. Očito je da je na samom hapšenju Načetu Kovačevića, koji uopće nije centar te afere, nego Petek je centar te afere, ne? To je taj koji je dilao sa svim njima. Ovo je jedan od krakova, ne? JANAF, samo je zanimljiv, ne? Jer ga poznaju svi ovi koji ga poznaju, ne? Na hapšenju
Imate 20 novinara, ti Boga, ne? Kak? A niko ne smije niš znat, ne? A svi sve znaju, ne? Nakon toga razgovaram neki dan sa jednim urednikom jednih uglednih novina, veli da se ne mere obraniti od količine informacija koje dobiva iz pravosudnog sustava. Ne da ih traže, nego ne mogu se obraniti. Dakle, zakon veli ne smiješ ništa znat, a činjenice govore da svi sve znaju, ne? Pa mislim, ako zakon veli da niko ne smije ni znat, premijer veli ja nemam pojma, ne? Ministar veli ja nemam pojma, ne? Da li će javnost vjerovati svojim očima ili njihovim izjavama, ne? A oči govore da curi na sve strane, da novine znaju, da svaki bok sve zna, ne? A ovdje se veli, što je najluđe od cijele priči, ja vjerujem da premijer nije znao ništa. Ne bi vjerovali, ja to iskreno vjerujem, ne? Jer stvarno suludo, ne? Pretpostavite da bi premijer postavio na listu gospodina Barišića, ne? Barišića, ne znam, pre 3 mjeseca ili kad je bi su izbori bili, ne? 6. Da bi pred 5 mjeseci reimenovao ovog Dragana Kovačevića, da je išta o tome, zato jednostavno je protiv zdrave pameti, ne? Očito, meni je očito da nije znao ništa. Ali treba znati, po vama? Mislim da ta priča je bila loše postavljena, da nije sustavno uređena i da postoje graničnici, to je dobro Peđa ovo oči, ali mislim da se svi oko toga možemo složiti, da postoje graničnici gdje se reagirati mora. Nije isto kad gradonačelnik, nema pojma, Velike Gorice ili Požege, ne znam koje sve u igri, još je neko, ne? Još neki grad, nije važno, neko još, ne? Ima ih iz svih stranaka i svega vraga, ne? Ovoga, kad oni nešto dilaju sa nekom ne znam, školom, rasvitom, nečim, ili kad se radi o Janafu, to nije isto. Ali to sustavno nije uređeno, ne? I mi jednostavno toga moramo biti svjesni, ne? Osobno, nisam bio zadovoljan s jednom, rekao bih, korektnom, principijelnom, dobronamjernom i pozitivnom odlukom koju je Milanović donio svojevremeno, da se ne radi provjera. Ne? Ukidani provjera za državne dužnosnike. Dužnosnike. Ovo nisu ni dužnosnici. Ovo nije dužnosnici. Gradonačnici jesu, ne, ali... Ali šefa javnih poduzeća nisam. Šef Janafa nije dužnosnik. Ne? Jeste vi kad bili u klubu? Ne, nisam nikad bio, niti bilo tko. Vi onda niste elita, šta je? Pa da, imam jednu grupu na Viberu, kaže, šalje mi sad prijatelj prije emisije, kaže, toliko smo bitni mi iz Mosta da niko nije bio u tom klubu. Dakle, tamo se okupljala... Mislim, ja znam, 1000 ljudi. Da, tamo se okupljala ta elita i tamo su se vjerojatno sklapali određeni poslovi. Ne znam što se sve tamo radilo, ali mislim da time će se baviti mediji. Njima je to zanimljiva roba. Ja bih se bavio jednom drugom stvari ovdje. Zakonski ja smatram i načelno da ne bi trebao znati ništa predsjednik vlade niti ministar unutarnjih poslova. Ali isto sam tako siguran, kao što gospodin Čačić tvrdi da nisu znali, ja sam siguran da su znali. I ovi argumenti... Ja ne tvrdi, ja vjerujem da je to moj stav. Da, i ovi argumenti da je Barišić bio na listi, mi svi znamo da je, i ja sam bio u toj izbornoj jedinici, znamo i za koga je stajao ministar Božinović. Nije stajao i za gradonačelnika Velike Gorice, nego je stajao i za gospodina Ačkara, znači koji je kao nekakav protukandidat u tom goričkom HDZ-u. Dakle, zašto su ga stavili na listu? Stavili su ga jer im je trebao. Znači, nisu znali kakav će biti ishod izbora. Gradonačelnik tako velikog grada koji ima svoju određenu biračku bazu vam je svakako potreban. Ili gradonačelnik Požege da ostvarite tu toliko željenu pobjedu na izborima. Čujte, mislim stvarno da bi neko išao riskirati ako zna da je neko pod mjerama, pod izvidom, da ga stavi na listu, da mu sutra to bukne. Ja mislim, za Puljašića se to znalo, to je bio javni podatak. On je imao, znači to je bio javan podatak i oni su ga ponovno stavili na listu. Dakle, to pokazuje kakav je. Zapravo HDZ-u je interes samo pobijediti na izborima. Ali ono što ja želim reći ovdje, Plenković je takav tip čovjeka, ja sam s njim imao priliku i razgovarati, da zna šta će ovdje svatko od nas reći u kojoj minuti emisije, a ne da ne zna nakon što je postavio čelnog čovjeka DORH-a, nakon što su postavili ravnatelja policije, šta se
događa i protiv koga pa se vode... Pa ja ne znam šta će ko reći u svakoj minuti, mislite da on zna. Ja sam šta ćete vi sad reći, gospodine Bošnjaković? Za koga ste vi bili na ovim izborima? Toro, malo si ga precijenio. Nisam ga precijenio, znate zašto? Ali da je pametan Znate zašto? Nakon jedne emisije na HRT-u, gospodin Plenković je zvao Božu Petrova i rekao, je li znaš što je rečeno u 34. minuti emisije? Znači kaže, da pažljivo čovjek gleda. Na čovjek sve gleda, posebno ako se njega spominje. Tako, gospodin Bošnjaković, kako je svi su takvi. Da. Nema ni jednog koji nije takav. Svi to kolega Grmoja je u nešto siguran. Ako je siguran, onda bi trebao imati nekakve temelje da bude siguran. Ja mislim da on to nije znao. Ja bih mogao isto reći da sam siguran da on to nije znao. I naprosto nema logike u principu. Je li točno ovo da vi niste bili za Barišića? Ma kako? Pa Barišić je bio na listi, Barišić je naš član. Mi za ove stvari naprosto nismo znali. Da smo znali, stvar bi bila drugačija. A opet kako će stvar završiti, to je već drugo pitanje. Time će se to baviti je tema nekakva, pred nama. Time će se baviti nekakva druga tijela. Ovdje kažem, želim reći, ova medijska cijela priča, zapravo, to mislim da treba nekako malo stišati. Spustiti loptu. Postoji na kraju krajeva i presumpcija nevinosti. Postoji presumpcija nevinosti i treba pustiti da pravosuđe radi svoj posao. Jer mi imamo frustraciju svim onim predmetima koji stoje i koji su od javnosti puno ranije presuđeni. Već se stvorila presuda kako će biti. I sad mi u principu imamo te predmete koji traju, koji se vraćaju na ponovno i ovo ono i imamo frustraciju zašto to toliko dugo traje. I onda u tim medijskim zapravo pričama stradaju ljudi ko što je, ne znam, jedan Herak, ko što je jedan Rončević, ko što je onaj direktor one tvrtke SMS iz Splita Mladinić. Priča, uništena firma, ljudi zapravo ostali bez posla. A javnost je već presudila. Dakle, sudski pravorijek može biti takav da su ljudi oslobođeni. Ali s druge strane imamo i pre 10 godina spektakularnu hapšenog Čehoka sa 4 optužnice za krađu novca građana. Sa već 2 godine, 2,5 godine prvostepenom presudom. Šta je čovjek? Gradonačelnik Varaždina. Sad mi fali Čehoku ovdje da vidim kako će to fajt biti. Samo velim ljudi, pa dajte. Mislim, valjda postoji nekakva pristojnost. Ne, stvari su potpuno jasne. Ne? Mislim, mi jednostavno ne želimo donijeti odluku. Ne želimo. Dakle, odgovornost tog sudskog vijeća, odgovornost tog sustava je apsolutna. Ne? Moje duboko uvjerenje da je najveći problem ove države duboko korumpirano sudstvo. Duboko, do srži korumpirano sudstvo. Naravno, ne svi suci, nego neki ključni suci. Ne? Kao nije slučajno da se ovo događa. Ne? Pa vjerojatno i oni koji su u tome svemu najglasniji. Vjerojatno. Ne? Gospodine Grbin, dokaz ima koliko god hoćeš. Ne? Kako komentirate i te dokaze sam dao situaciju državnom odvjetništvu. O kome? O korumpiranom sudstvu. Ko konkretno? I tražio sam... Ne, to konkretno, jer jednom sam rekao to što sam rekao, pa me udruga sudaca probala tužiti. O tome sam dobio ovaj preko Dnevnika. Nisam dobio poziv. Ne? Nema tužba, onda sam otišao na državno odvjetništvo, plako. Ne? Otišao sam na državno odvjetništvo i dao sam im sve ono što ja znam o tome. Šta ja znam, a šta drugi znaju da ne govorim. Šta ja znam. U pismenoj formi. Potpisao, rekao dajte mi zapisnik. Ne damo. Rekao, kako vi mene zovete, mene hoćete optužiti da sam uvredio sudstvo, a ne date mi zapisnik. Ne? Nikad se više nitko nije javio, ni s tom tužbom, ni državno odvjetništvo. Još uvijek je zapisnik tamo. Gospodine Grbin, dan prije nego što je gospodin Kovačević uhapšen, odnosno uhićen, navodno je bacio mobitel u sobu. Nemojte govoriti uhapšen, naljutit će se gospodin Turudić na vas. Malo, navodno je bacio mobitel u Savu. Dakle, očigledno da je dobio neku informaciju. Kako to tumačite? Što se dogodilo? I kako izbjeći takve situacije? Naravno da je dobio informaciju jer baš nije uobičajeno da se lagano došećeš do Save i frkneš mobitel. Ali šalu na stranu, to je vrlo ozbiljna stvar. Činjenica je, kao što je već rečeno, da nama iz pravosudnog aparata, iz policijskog aparata cure informacije. Sjetimo se samo afere SMS i svega onoga što se tamo događalo. Dakle, to se može izbjeći samo sustavnim radom i čišćenjem tih tijela od osoba koje su već unutra, a korumpirane su.
drugog odgovora na to nema. Jer kad pošalješ nekome obavijest da se protiv njega vodi kazneni postupak upravo sa ciljem da bi ta osoba sakrila dokaze, olakšala si situaciju ili pobjegla, činiš kazneno djelo. I to je potrebno razbiti. Nema druga riječi za to. Sustavnim nadzorom, unutrašnjim nadzorom, radom nadležnih tijela koje će istraživati one koji istražuju druge. Bez toga se ta priča cijela neće moći... Posebni odjel USKOK-a za pravosuđe. Ja to imam u programu već 10 godina, ne? Gospodine Grmoja, kaže Churchill, kako ono kaže Churchill? Ako ne želiš rešiti problem, osnovi povjerenstvo. Šta će biti od ovog vašeg povjerenstva? Pa dobro, to bilo je takvih komentara, ali ja se s tim ne slažem. Dakle, saborsko istražno povjerenstvo i kod Agrokora je pokazalo da smo u jednom kratkom roku došli do fenomenalnih saznanja i vladajući su se baš uprli da ugase to povjerenstvo, našli su razlog zašto ga ugasiti, tako da vidim sad po ovim izjavama da postoji određeni strah. Doduše, kolega Bačić najavljuje da bismo se trebali baviti izjavama predsjednika Milanovića. Mi nemamo ništa protiv toga da istražimo i utjecaj politike na rad DORH-a i za vrijeme predsjednika Milanovića, ali treba zasigurno ispitati što se ovdje događalo. A kada govorite o dokazima, ja sam na klub zastupnika HDZ-a prije dva dana i na klubove svih zastupnika u Hrvatskom saboru uputio konkretne dokaze sa e-mailom Lorete Bertoša Kušen koja dogovara prevaru u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Kada sam u Hrvatskom saboru, gospodine Togonal, upozorio premijera Plenkovića, na isti taj dan je odbačena kaznena prijava koju je diplomat Sabljak podignuo zbog tog slučaja. Godinu dana DORH nije ništa poduzeo, nisu pozvali gospodina Sabljaka da ga ispitaju, a znate kako su donijeli odluku? Na temelju iskaza prvosumnjičenog u tom slučaju. Do dan danas Antikorupcijskom vijeću Hrvatskog sabora nisu dostavljeni putni nalozi iz Australije, nisu dostavljeni meni kao zastupniku, a DORH odbija dati uvid u odbačaj kaznene prijave. Po tom slučaju sam ja siguran da Plenković kontrolira rad DORH-a kao što kontrolira i rad policije i da je kao što je u tom slučaju ne samo sve znao, nego sve rukovodio, tako je znao sve i u ovom slučaju. Slušam odgovor, gospodine Bošnjaković. Ispričavam se, ako smijem samo vezano uz istražno povjerenstvo. Ajmo čuti samo kratko odgovor. Ispričavam se, ovo je dosta bitno jer možda će i pomoći kolegi Bošnjakoviću da konkretnije odgovori, a da ne pokušava izvrdati se. Dakle, danas su krenule konzultacije unutar oporbe oko sastavljanja istražnog povjerenstva. Čini mi se da je profesor Derenčinović govorio uvodnom, da točno je, kada se sastavlja istražno povjerenstvo i definira njegov posao, onda se mora paziti da se to ne preklapa sa sudbenim postupcima. Međutim, mi u ovoj priči imamo čitav niz stvari koje se ne preklapaju sa konkretnim sudbenim postupkom, a koje bi istražno povjerenstvo moglo istraživati. Jednu od njih ste i vi spomenuli, a to je pitanje curenja informacija o istragama. Dakle, mislim da je vrijeme da se u Saboru pozabavimo i time. To nije direktno vezano samo uz ovaj, nego i uz druge postupke. O toj pojavi, ne o pojedinačnom curenju informacija, nego o toj pojavi se ne vodi posebni kazneni postupak. I mislim da bi istražno povjerenstvo trebalo obuhvatiti upravo to. A jedan od zaključaka, jedan od prijedloga koje bi Sabor kroz rad tog istražnog povjerenstva trebao uputiti Vladi Republike Hrvatske su i modeli kako spriječiti buduće curenje informacija, što poduzeti, što napraviti. Ja vjerujem da ćete tako istražno povjerenstvo podržati, kolega. Kada vi dostavite prijedlog odluke o osnivanju istražnog povjerenstva, ona treba sadržavati i ciljeve, i pitanja, i potencijalne zaključke koje će se formirati nakon rasprave. Kada vidimo metode rada, mi ćemo se tada očitovati. Ali ovo je vrlo jasno. Ajde da se uključite, ali za ne bi bilo bolje da se možda uključite već sada. Da ne možete istražno povjerenstvo imati o stvarima o kojima se već postupak vodi. To sam jasno rekao. Ali kad ovo dobijemo, onda ćemo o tome razgovarati. Ajmo do Osijeka, tamo nas čeka Mato Palić. Gospodine Paliću, pratite ovu raspravu. Između ostalog ste i čuli komentar gospodina Čačića koji kaže da u stvari sve počinje od korumpiranog sudstva. Što vi mislite o tome? Pa ta rečenica gospodina Čačića je dosta teška po svom sadržaju.
ako je gospodin Čačić ozbiljan čovjek, a u hrvatskoj politici ga tako doživljavamo i hrvatska javnost ga tako doživljava, a za takvu tvrdnju morali bi postojati naravno nekakvi dokazi, i to konkretni dokazi, da bi to bilo vjerodostojno. Ja ne mogu reći ni da je to točno, ni da nije točno, ali za takve tvrdnje da je zapravo sudstvo korumpirano ili ne svi suci, ako sam sad ja dobro reproducirao ono što je rečeno, nego neki pojedini koji su glasni, bilo bi dobro da javnost zna o kojima se radi i kada i kako su to oni korumpirani. Ćemo dobiti koje konkretno ime, gospodine Čačiću? Moj potpisani iskaz stoji već 8 godina u DORH-u. Zatražite pravo na uvid, nekom daju moj iskaz. Slušamo vas. Mislim, naslušao sam se jako puno takvih optužbi i svjedoci smo zapravo da jako puno ljudi kažu sudstvo je korumpirano, u sudstvu su ljudi koji ne smiju biti. Poštujem jedino ime i prezime. Korupcija, kazneno djelo, ima ime i prezime. Ja ću vam ukazati na jedan problem. I sva ta imena i prezimena tamo ime i prezime. Kolega, ja ću vam ukazati na jedan problem na kojem smo zajedno radili. Vi tada kao ministar, ja kao saborski zastupnik. A to je objava imovinskih kartica sudaca. 2 godine od kada smo donijeli zakon, traje borba oko toga. Koji je status te priče? Imovinske kartice su i sada dostupne na jedan drugačiji način. Na jedan drugačiji način. Status te priče je da se umiješala Agencija za zaštitu osobnih podataka. To vi jako dobro znate, jer sam to na Saboru rekao. I rekla je da ne može ići na takav način, da se ne mogu svi podaci objaviti. I nakon toga morao se mijenjati zakon radi mišljenja Agencije za zaštitu osobnih podataka i morao se mijenjati i softver koji je zapravo omogućavao popunjavanje toga. Tako da taj projekt nije upitan, a kartice su objavljene i možete doći do njih. Gospodine Grmoja, sad kad gledamo cijelu ovu aferu, dakle, izranja jedna slaba točka, a to su javne nabave. Pogodovanja, dogovaranja poslova. Šta se tu može napraviti? Pa mislim čak za Janaf i da nema javne nabave, jel tako? Tako da to nije ovdje problem, niti ćemo mi samo s javnom nabavom... Dobro, gledali smo sad situaciju u gradovima. Što se tiče gradova, da. Ali ne mislim da ćemo problem korupcije riješiti nekakvim boljim modelom javne nabave. Uvijek postoji mogućnost i naći će se modalitet nekakav za korupciju. Ono što je nama potrebno i o čemu ja cijelo vrijeme govorim, to je brzo i učinkovito pravosuđe. Dakle, ne mogu nama procesi trajati ovoliko dugo. Evo, gospodin Čačić je spomenuo neke gradonačelnike. Ja osobno znam određene primjere. Procesi traju predugo. Vidim da sada Plenković najavljuje borbu protiv korupcije i sve ono što smo mi govorili u svojem predizbornom programu, sad to on preuzima. Nadam se da će se nešto od toga i provesti. Što mislite, recimo, o sigurnosnoj provjeri? Niste u pravu, kolega Grmoja. Što nisam u pravu? Postupanje državnog odvjetništva i pravosuđa dolazi na kraju procesa. Ako državno odvjetništvo i pravosuđe postupaju, znači da mi nismo uspjeli spriječiti korupciju. Naravno da ovo što ste rekli oko brzog postupanja je nužno. Brzog postupanja mora ali biti jer kad se korupcija... Dopustite gospodine završen. Grbin, prekinuli ste me, uletjeli ste mi u riječ. Kad se korupcija dogodi, tada treba brzo reagirati pravosuđe i tu ste u pravu. Ne. Ali preventivne mjere koje će otežati... To je povezana tema. Ne, vi ste napali transparentnost javne nabave. Pa vi ste napali transparentnost javne nabave ovdje. Pa vi ne želite... Pa sad ste rekli da vam nije bitna transparentna javna nabava. Ja sam rekao, ne, ja nisam uopće rekao, gospodine Grbin. Elektronska javna nabava je ključan... Svađajte se na sučeljavanju za čelnog čovjeka SDP-a, ne možete se pogubiti. Sutra ćete se svađati. To je ključna stvar u transparentnosti sustava nabavljanja i trošenja javnog novca. Grbin, nemojte mi imputirati nešto što nisam. Govorite u isto vrijeme, onda vas neće ljudi ništa vidjeti. Možemo svi isto vrijeme govoriti, ja mogu biti jako glasno. Ja predlažem da ja govorim, idemo da pogledati što naši gledatelji kažu na sve. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako spriječiti korupciju u javnim nabavama. Pa kaže Ivan Smoljić, imam dojam da USKOK kao da čeka da kriminalci pobjegnu, a onda opet sudovi otežu da dođe do zastare. Gdje god se novac brzo okreće, treba brzo reagirati. Idemo dalje. Vladimir Krušić, prije izbora svi kandidati za direktora javnih poduzeća trebaju imati sigurnosnu provjeru. Ajmo samo vidjeti ko je za, ko diže ruku za to, a ko je protiv. Treba li ići? Strateška poduzeća, svi za sigurnosnu provjeru. Ajde da se oko nečega suglasili. Ante Prolić, javna nabava će biti sigurna onda kad menadžeri budu vodili javna poduzeća i kad budu plaćeni iz dobiti. Nikakve zacementirane plaće i otpremnine.
Idemo dalje. Žarko Mula, korupcija je kao korov, zaustaviš je na jednom mjestu, a u međuvremenu pojavi se na drugom. Trebalo bi oštrim kaznama, novčanim i zatvorskima, isto tako i edukativnim metodama od škole do društvenih mreža govoriti o štetnosti korupcije za pojedinca i društvo. Predrag Lučić kaže, nikakav kriminal se ne može spriječiti, što još gore, ne može se ni procesuirati jer je korupcija utkana u temelje ove države. Lopovima se skida šešir, a običnom smrtniku glava. Evo vidjeli smo neke od koje. Evo Petar Perić još kaže na kraju, nažalost dogodit će se da novca kao dokaza nema i sve će ostati na indicijama. Sudovanje će dugo trajati i na kraju nikome neće biti dokazana krivnja. Sve ovo je već više puta viđeno u prošlosti. Slažem se s predsjednikom da je u trenutku primopredaje mita trebalo sve uhititi. Gospodine Bošnjaković, je li trebalo na Martinje prošle godine finalizirati akciju ako se stvarno dogodilo da je 2 milijuna kuna ušlo u taj klub? Ja vam to ne znam. Pa naravno. Naprosto, ljudi koji se operativno time bave, oni su donosili odluku. Ovdje u ovom studiju bila ravnateljica USKOK-a prije neko veće, pa ona rekla da oni vode akcije sve dok zapravo ne uspiju dokazati, skupiti dokaze za sve činjenice koje dokazuju ostvarenje bića kaznenog djela. Ja, to je poprilično složeno. Da li je ovdje bio trenutak da je trebalo ovako? Možda oni i sad imaju dokaze da je to bio novac za mito. Ja o tome ne znam, jer naprosto u tome ne sudjelujem i ne bi bilo dobro da znam. Zato i kažem, te stvari treba ostaviti pravosuđu da ono radi. Bez obzira koliko imali prigovora na njega i moramo ustrajavati na tome da ga gradimo da bude bolje i bolje. Dobro, na samom smo kraju. Vaša zaključna, prekinulo smo vas, gospodine Grbin. Da, prekinuo me kolega Grbin, a najmanje sam govorio uopće večeras. Išao mi je imputirati, ne znam zašto je u takvom nekakvom svađalačkom modu, ali nema veze. Dakle, uopće nisam govorio da ne treba biti transparentna javna nabava, nego sam želio reći ovo. Ako nemamo efikasno pravosuđe, nećemo moći ni suzbijati korupciju. Kada ljudi budu imali strah od toga da ako ih se uhvati određenim koruptivnim radnjama, da će u ovoj državi nastradati, to će biti najbolja prevencija korupcije. To je bila moja poruka. Ako se gospodin Grbin sa mnom ne slaže, tu ja ne mogu ništa. Slažite? Prevencija korupcije je puno dublja od ovoga o čemu govori gospodin Grmoja, jer o tome očito nema pojma. Gospodin Mula je dobro napisao. Prevencija korupcije počinje od obrazovanja. Dalje se provodi transparentnim sustavom primjerice pristupa podacima, sprječavanjem sukoba interesa, onime što je HDZ zadnjih 5 godina sustavno gazio. Transparentnom, po mogućnosti elektronskom javnom nabavom u kojoj je utjecaj zainteresiranih pojedinaca u javnim poduzećima i javnim upravama sveden na minimum. Kada sve te sustave postavimo na noge, onda na kraju dolazi jako brzo i učinkovito pravosuđe za one koji su se uspjeli provući kroz mrežu. Mi ne možemo sve prepustiti pravosuđu. Bez prevencije, bez borbe protiv korupcije, bez sprječavanja korupcije, bez razvijanja sustava koji će uopće zaključati vrata onima koji su korumpirani da dođu do gradonačelnika, direktora i tako dalje, ostaviti sve pravosuđu znači unaprijed predati bitku. Ja se ovdje potpuno slažem. Postupci u pravosuđu moraju biti brzi, moraju biti efikasni i to je jedna poruka da se pravosuđe ne isplati. Ali mi imamo kriminal, ispričam se, ne isplati i da se korupcija ne isplati i to je zaista pravosuđe velika se isplati. Greška u riječi. Međutim, postoji cijeli niz mehanizama koji preveniraju. To je i sukob interesa, i pravo na pristup informacijama. To su i imovinske kartice, i transparentnost. To je sve ono što je zapravo uvedeno i što postoji kod nas u ovaj društvu. Međutim, iznimno je važna svijest cijelog društva. Jer borba protiv korupcije nije borba samo pravosuđa. To je borba svih nas protiv korupcije. Dakle, svako mora biti svjestan da ono što radi, ako želi nešto dobiti preko reda, da time čini štetu drugome i da je u nekakvoj kaznenoj zoni. To je ono što mi moramo kao društvo, kao pojedinci biti svjesni i na taj način zapravo ćemo najprije izaći. Dakle, potpuno je bespredmetno raspravljati da li starije kokoš ili jaje. Ne? To je bedastoća. Ne? Nemate rasprave. Ne? Mi moramo snažno i energično pokrenuti pravosuđe, pročistiti ga, što se ne događa, neću sad navoditi šta, a istovremeno otvoriti proces transparentnosti maksimalno koliko možemo. Ja sam uvjeren i lako je dokazati da proces transparentnosti ipak u ovom društvu raste. Ipak. Ide na bolje. Ide na bolje, ali pravosuđe ne ide.
Ovdje smo se suglasili barem oko jedne stvari, poštovani gledatelji, a to je da, ako sam dobro shvatio, dakle, čelni ljudi strateških tvrtki trebaju imati sigurnosnu provjeru. Svi su za. Ajde, ali barem oko toga postoji konsenzus. Hvala vam lijepa na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će Treći dnevnik. Laka vam noć.